a čak 2019 potpisa prikupila je građanska inicijativa Mame Duge Rese za prava i dostojanstva djece, koja je pokrenuta zbog odluke gradskog vijeća o poskupljenju vrtića. Prikupljene potpise mame će u ponedjeljak uručiti na adresu grada Duge Rese, a uoči toga sinoć je održan okrugli stol na kojemu su članice inicijative o svojim zahtjevima raspravljale s gradonačelnikom Ivanom Baršićem, njegovim najbližim suradnicima i članovima gradskog vijeća. U prilično mirnom ozračju, bez povišenih tonova, protekao je sinoćnji susret dugoreških mama i predstavnika gradske uprave koji su ljetos donijeli odluku o poskupljenju cijene smještaja u vrtićima. Tada je umjesto dotadašnjih platnih razreda koji su ovisili o socijalnom cenzusu, uvedena jedinstvena cijena od 750 kuna mjesečno, odnosno 600 kuna mjesečno za drugo dijete u vrtiću. Iako se tijekom rasprave moglo čuti kako su vijećnici ovu odluku donijeli tek nakon dugog razmišljanja i nakon što su iscrpili sve ostale mogućnosti kako namaknuti novac da bi se stabiliziralo poslovanje vrtića, mame su i dalje odlučne. Ističu da je bezobrazno što je građanima s najmanjim prihodima vrtić najviše poskupio i zato u ime svih koji su potpisali njihovu peticiju inzistiraju na povratku platnih razreda. Zaključak gradonačelnika je da će se o tome nastaviti razgovarati, no i dalje stoji iza prijašnjih izjava da postoje roditelji čija se primanja na papiru razlikuju od onih stvarnih. 214 tisuća kuna mjesečno se mora sliti od roditelja u vrtić. Da li ćemo ovi koji plaće 750 dizati na 850, pa da razliku nadomire ovi koji nemaju, to će biti stvar upravnog vijeća koje treba reći, znači i struka koja je. Uglavnom, ja kao koji moram voditi brigu o vrtiću, 214 tisuća kuna od roditelja mora mjesečno ući u vrtić. Na koji način? Odluka je bila da se ide 750, 600, treće besplatno. Može biti da će biti 850, sad ovih njih koji su praktički njih je 260, da njima se diže još cijena gore, da se pomnoge ljudima koji su socijalno ugroženi. Ali moj princip je u Centar za socijalnu skrb vidite ostvariti prava iz ovih 630 tisuća za socijalnu skrb, moguće se nadomiriti taj dio. Inicijativa Mame predložila je gradonačelniku i uvođenje još jednog najvišeg platnog razreda koji bi se odnosio na obitelji u kojima oboje roditelja zarađuje plaće veće od državnog prosjeka, te bi za njih cijena vrtića iznosila oko 1000 kuna mjesečno. Neću sada reći ni da ni ne. Uglavnom, rekao sam jedno, znači od tih 214 tisuća kuna mora se nadomiriti. Ono što je sigurno preraspodjela proračunskog kolača bit će težak posao. Ne samo zato jer svi pročelnici brane svoje sektore i ističu da nemaju gdje rezati, već i zbog toga jer se u 2015. očekuje 900 tisuća kuna manjka na prihodovnoj strani zbog porezne reforme. No, iako konkretna obećanja o uvažavanju svog prijedloga nisu dobile, mame su zadovoljne zaključcima, te su gradonačelniku zahvalile što je pokazao spremnost na dijalog. Zadovoljna sam iz razloga što smo donijeli zaključ da u ponedjeljak kad budemo nosili peticiju na vijeće, skidamo u principu skoro sve stavke, jer smo se oko njih dogovorili, osim ove stavke sa platnim razredima, gdje ćemo onda reći da smo danas zaista razgovarali na temu da to nije uklesano u kamen i da možemo o tome razgovarati, zbog čega je meni izuzetno drago i da poskupljenje od 56% najosjetljivijoj skupini, za razliku od 15% skupini koja je imala puno veća primanja, je nesrazmjerno, nelogično i izuzetno mi je drago što možemo razgovarati na tu temu u narednom periodu. Podršku dugoreškim mamama došli su dati vijećnici oporbe, među kojima i SDP-ova Vesna Brezović, koja je ujedno odgojiteljica u vrtiću. Istaknula je kako je odlukom o poskupljenju grad pokazao socijalnu neosjetljivost i kako bi sva djeca ipak morala imati jednake mogućnosti. Naime, nakon poskupljenja iz vrtića se ispisalo čak 13 djece. Protiv jedinstvene cijene je i laburist Emil Belavić, koji je pak poručio da će sive ekonomije uvijek biti, no da većina ljudi koja je bila u najnižem platnom razredu uistinu nema novca. Svaki čovjek ima pravo na razvoj i obrazovanje od najranije dobi, istaknula je pak predstavnica Regionalne organizacije zaštite potrošača Marija Perušić.